Grad Lepoglava ponovno je zasjao u ljepoti čipke. Lepoglavska, Paška, Hvarska te čipke iz ostalih hrvatskih čipkarskih središta i još 8 europskih zemalja potvrdile su značaj i status Međunarodnog festivala čipke koji je svojim 15. izdanjem obilježio mali jubilej. I sama svečanost otvaranja te tradicionalno podizanje festivalske zastave pokazali su da su lepoglavska čipka i vrijedne ruke čipkarica ono što ovom UNESCO-ovom gradu opravdano daje status jednog od svjetskih središta čipke. Imamo prekrasnu vrednotu, to je naša lijepa lepoglavska čipka, da imamo ljude, prije svega čipkarice, koji su zaista svojim punim samoprijegovorom, angažmanom doprinijeli da ta tradicija i baština nam ostane i prinesemo idućim koljenima. Šta reći kada zaista imamo visoko pokroviteljstvo predsjednika Republike, nekoliko ministarstava, evo, mnogo nam se ljudi odazvalo. To je ono što kao gradonačelnik mogu reći da sam ponosan. Ovaj festival je jako važan i za kompletnu Hrvatsku i za ovaj dio Europe. Naime, lepoglavska čipka ima već toliku tradiciju i toliko zna Europljana za tu čipku da smo strašno ponosni na nju, a posebno na naše čipkarice koje opet su počele raditi čipke kao što se to nekad radilo. Mislim da je to u stvari i turistički proizvod, ne samo kulturni, i da na tome možemo graditi i gospodarstvo. Ovogodišnja tema festivala čipkarstvo vraća u vrijeme prostoručne čipke i zajedničkih europskih korijena. Svojevrsna pračipka izrađivala se krajem 19. stoljeća i način njezine izrade s vremenom je pao u zaborav, pa je ovo prilika za njezino ponovno oživljavanje. No na festivalu je između ostalog predstavljena i suvremena čipka, čipka na prozorima i odjevnim predmetima, a naglasak je ipak bio na, kako mještani sami s ponosom kažu, lepoglavskoj ljepotici. Mnogi stručnjaci koji se bave čipkarstvom na svjetskoj razini kažu da je lepoglavska čipka najljepša na svijetu, a da je to možda stvarno tako. Imamo i dokaze, jer gdje god se pojavimo svagdje dobivamo prve nagrade. I dok su posjetitelji razgledavali izložbe i divili se haljini koju je lani izradio hrvatski dizajner Boris Pavlin u suradnji sa 16 lepoglavskih čipkarica, čipkaricama je ovo prilika za druženje, razmjenu iskustava i suradnju. Slovensko društvo iz Idrije je potpisalo zajednički dogovor sa čipkarskim društvom Danica Bresler o zajedničkoj suradnji, o zajedničkim nastupima, o zajedničkim promocijama jednih i drugih, i tu si mi onda nalazimo, te neke naše teme su slične i nalazimo način kako da si pomognemo da na što bolji način predstavljamo čipku vani. U zimskim mjesecima radimo, ljeti izlažemo proizvode svoga rada, kažu lepoglavske čipkarice. I to više nego uspješno, jer je lepoglavska čipka nedavno osvojila prvo mjesto u Rusiji na Međunarodnom čipkarskom festivalu u konkurenciji od 10 zemalja i 36 ruskih oblasti. A čipku su nakon toga promovirali na samom jugu Lijepe naše. Zadnja izložba sad prije 5 dana koju smo završili u Dubrovniku bila je živa kulturna baština Republike Hrvatske, i tu smo možda na najbolji način gostima, posjetiteljima Dubrovnika dočarali o kakvom bogatstvu se radi iz naše zemlje. Lepoglavska čipka uskoro će dobiti svoje mjesto u Eko-muzeju Lepoglave. Na projektu se intenzivno radi zadnjih godina. Sada smo upravo u organizaciji registracije muzeja, Eko-muzeja, i vjerujemo da ćemo daljnjim ustrajnim radom uspjeti postići to što želimo, da stvarno možemo reći da je Lepoglava grad čipke i čipkarstva, jedini takve vrste u Hrvatskoj. Pretpostavlja se da su lepoglavsku čipku na ovo područje donijeli Pavlini prije više od 6 stoljeća, a procvat je doživjela krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Obzirom na uspješnu promociju od strane gradske uprave, njezina budućnost nije upitna. Lepoglava ima prošlost u čipki, to je i sadašnjost, a i tekako želimo da Lepoglava ima budućnost kao grad čipke i čipkarstva. 15. Međunarodni festival čipke otvoren je do nedjelje 25. rujna.